I uspješno smo priveli ovu investiciju u kraju. Vjerujem do kraja godine da ćemo kupiti još nekoliko zemljišta, no evo, već za mjesec dana naćemo se na otvaranju našeg novog 30. objekta u Poreču. 31. će biti u 12. mjesecu gotov u Zaboku. U ovom trenutku zidamo Gospić, vrlo brzo ćemo početi Đakovo, Dugopolje i još nekoliko lokacija. Prema tome, čestitam svima. Ali posebice mi je drago danas da vidim puno naših partnera, puno dobavljača s kojima imamo besprijekornu suradnju sve ovo vrijeme. Znamo da mi nabavljamo robu gotovo iz cijelog svijeta i da trgujemo s cijelim svijetom, no upravo taj distributivni kanal bitan je za sve hrvatske proizvođače, a značajan upravo segment otpada prodaje naših hrvatskih proizvođača kroz naš distributivni kanal. Prema tome, želim se zahvaliti i domaćim i stranim dobavljačima. Nastavimo ovu našu priču zajedno. Pred nama je snažna ekspanzija. Provedite se danas ugodno i vidimo se na sljedećem otvaranju. Hvala lijepo i živjeli.